Evo, zahvaljujem se što se odazvali na konferenciji za medije. Mi smo podnijeli ispred kluba Hrvatskih suverenista 20 amandmana na državni proračun. Gotovo su svi odbijeni. Ja osobno sam podnio 8 amandmana. Apsolutno su svi odbijeni. Htio bih naglasiti da se radi prvenstveno o amandmanima koje se tiču djece u osnovnim i srednjim školama, 3 amandmana na izgradnju školsko-sportskih dvorana na području Vukovarsko-srijemske županije, osnovnih i srednjih škola koje ni dan danas u 21. stoljeću nemaju školsko-sportske dvorane, što je žalosno, znači radi se o Drenovcima, o Šarengradu, o Vukovaru. Isto tako, povećanje smo tražili za asistente u nastavi, kako bi djeca s poteškoćama u razvoju imala doslovce svaka svog asistenta tijekom cijele školske godine. Nažalost, ni to nije prihvaćeno, ali ono što je najbitniji amandman oko kojeg se digla možda i najveća bura u zadnjih nekoliko dana, to je amandman kojim sam tražio uvođenje instituta majke odgojiteljice od 500 milijuna kuna za područje cijele Hrvatske. Naime, vlada HDZ-a je odbila ovaj moj amandman, a istovremeno taj isti HDZ, samo na razini grada Zagreba, zahtjeva da ta mjera ostane na području grada Zagreba i već tjednima na ovoj temi hvata jeftine političke bodove. Niti je stranci Možemo, niti HDZ-u stalo do obitelji sa više djece, do majki koji rađaju 3, 4 ili više djece, što upravo potvrđuje ovo odbijanje moga amandmana. Toliko cinizma pokazati u svega nekoliko dana, udaljeno evo svega 100 metara od nas je Gradska skupština grada Zagreba, gdje taj isti HDZ napada gradonačelnika zbog ukidanja ove mjere, a ne želi tu istu mjeru provesti na razini Republike Hrvatske. Osobno smatram da bi upravo ova mjera donijela do demografske obnove društva, posebice u pasivnim krajevima Hrvatske, gdje su ženske osobe teže zaposljive, gdje je prosječna plaća drastično niža od prosječne plaće u Republici Hrvatskoj. I upravo u tim pasivnim krajevima bi došlo do demografske obnove, jer bi se žene, majke odlučile i obitelji na veći broj djece ukoliko bi država kroz ovakvu mjeru stala iza njih. No, nažalost, nije HDZ-u niti Možemo stalo do obitelji sa više djece, jer upravo to pokazuje HDZ odbijanjem ovoga amandmana. Evo, i ostali amandmani su nažalost velikim dijelom odbijeni. Tiču se prvenstveno te demografske obnove, jer smatramo da je ona upravo rak rana hrvatskog društva. Hvala vam lijepo.